Riječ je o iznosu od 3,5 milijuna kuna koji će svakako pomoći radu Županijske uprave za ceste. Županijska uprava za ceste svaku godinu ima svoj proračun kojim održava postojeće ceste, gradi nove i uvijek utrošimo to na svim dijelovima županije. Ovdje smo dobili jednu posebnu potporu od Ministarstva mora, prometa i infrastrukture kojim ćemo financirati ili sufinancirati ceste prema budućem centru za gospodarenje otpadom. Župan Dobroslavić objasnio i o kojim se točno dionicama radi. Mi tamo moramo poboljšati dvije ceste, jedna je sa Lisačkih Rudina do Čepikuća, a druga je od Čepikuća do Trnovice. Tako da će ova sredstva biti upotrebljena u cestu od Čepikuća do Trnovice, koja će, osim što će omogućiti pristup budućem centru za gospodarenje otpadom. Poboljšanjem cestovne infrastrukture doprinijeti će se i poboljšanju kvalitete života u udaljenom selu Trnovici.